Pozivam političke pripadnike drugih strana kada prestanu sa tim besmislenim apelacijama. Nama treba jedna vrsta moratorijuma na i apelacije i na referendume i na svake razne političke vratolomije kako bismo imali nekoliko godina mirnog političkog ambijenta u kojem se možemo takmičiti koje je ekonomski bolji, koje ima više investicija, kako zaustaviti odlazak mladi, jer sve ovo je besmisleno. Gubite vrijeme, gubite energiju, pravite političku raspravu, a zemlja se prazni. Ja mislim da na takvim sastancima razgovora treba donijeti jedinstven stav oko toga kako dati jedan normalan odgovor na odluku Ustavnog suda Republike Srpske. Na kraju će o tome se odlučivati u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ja mislim da stranke iz Republike Srpske treba da imaju jedinstven stav i takvi sastanci sigurno mogu donijeti taj jedinstven stav. Ja ću se odazvati.